Očekivano su slavili splitski bili, međutim, unatoč porazu, trener pionira dubrovačkih nogometaša, zadovoljan prikazanim protiv daleko jačeg i kvalitetnijeg protivnika. Izgubili smo 5-0 u finalu Kupa Dalmacije. Poraz, normalno, Hajduk je zasluženo nas pobjedio, bio je bolji, kvalitetniji klub. Na kraju krajeva to je klub koji se bori za vrh prve Hrvatske nogometne lige. Ali mislim da smo ostavili dobar dojam, jer zaista je bilo krasno biti juče sudionik tog, kako su oni nazvali, festivala dalmatinskog nogometa, gdje su bili finale kupa i pionira, kadeta i juniora, gdje smo mi kao Goški jedini, ajmo reći, drugoligaš u tom cijelom tom festivalu nogometa bili, sve su to bili prvoligaši. Kljajić je dodao kako je dubrovački klub u Splitu dobio pohvale od voditelja škole nogometa Bora Primorca zbog prikazane igre. Nismo parkirali autobus na 20 metara od gola, kao što svi rade kad dođu na polju. Igrali smo otvoreni nogomet, pružili smo dobar otpor. Žao mi je što smo nakon rezultata 2-0 imali dvije prekrasne šanse da barem smanjimo, da klinci daju taj jedan barem počasni gol. Ulaskom u finale Kupa središta Split, nogometni klub Gošk Dubrovnik 1919 dobio je još jednu priliku, utakmicu repasaža za ostanak u daljem natjecanju. Gdje idemo na izgubljenoga u finalu Slavonije, što je znamo da je Cibalja izbacila Osijeka i negdje sada na pola puta između Osijeka i Dubrovnika ćemo se naći i odigrati taj meč za prolazak dalje. Datum utakmice Gošk Dubrovnika 1919 i Osijeka do zaključenja ovog priloga još uvijek nije poznat.